Čapljina, grad nepotizma, kriminala i korupcije. Grad u kojem se krše zakoni, a vlada zakon jednoga. Grad u kojem općinsko zemljište postaje privatno, a medijski mrak traje godinama. Gdje je veći dio gradske uprave pod istragom. Grad kojem prijeti opasnost da postane privatno vlasništvo jednog lica, dugogodišnjeg gradonačelnika Smiljana Vidića. Mirela Mahmutović. Kažu nam iz gradske uprave grada Čapljina da treba da pišemo o lijepim javnim površinama i novo izgrađenim zgradama. I da zaista ima cvijeća, zgrada, lijepo je. HDZ ono što radi, radi na ušminkavanju grada. Nikakvi investicioni projekti, nikakva otvaranja novih radnih mjesta u Čapljini ne postoje. Iz Čapljine dnevno ode jedna porodica, dakle, iseli iz Čapljine. Nema, dakle, firmi, radnih mjesta, a sve je manje i ljudi. Ima istina zato nepotizma, kriminala i korupcije. Ima i posla, ali za one ovoj zgradi i prvog čovjeka grada. Čapljinsko zemljište najbolji je proizvod za trgovati, preprodati, dodijeliti, prisvojiti. Te prodaje se odvijaju često pod sumnjivim okolnostima, po niskim cijenama koje ne odgovaraju tržišnoj cijeni. Kada potpuno kontrolišete gradsku administraciju, konkretnije svoje pomoćnike raspoređene po pravim sektorima, onda zemlju možete prodati firmi koja ne postoji. Predmet Neretva energija je ono više dobro poznat predmet, ono, volim reći, ptice na granu više znaju o njemu, priča ide tamo negdje već od 2011. godine. Stara priča s novim detaljima istrage i mreža koja se sužava oko Vidića. Mjesto Hotanj, katastarska čestica broj 202/1. Prošlo je 9 godina od kada je 15 hektara ovog zemljišta općina Čapljina prodala nepostojećoj firmi Neretva energija, registriranoj tek 3 mjeseca nakon prodaje. Za uzvrat firma je obećala izgradnju solarne elektrane i zapošljavanje radnika. Danas na spornom zemljištu pustoš. Tadašnja trasa koridora 5C je trebala biti potpuno drugačija i posebno jedan potencijalni odvojak Jonske autoceste je trebao prolaziti upravo tuda. U principu, to zemljište nikada nije ni bilo dodijeljeno da se na njemu radi solarna elektrana. Federalna uprava policije 2015. godine u svom izvješću utvrdila je nezakonite radnje i dostavila je tužiteljstvu HNŽ-a prijavu protiv više osoba. Radi se o načelniku općine u to vrijeme Smiljanu Vidiću, do predsjedatelja općinskog vijeća Pere Kneževiću, pomoćniku načelnika za geodetsko i pravne poslove gospodinu Šimoviću i Vladi Vasilju, vlasniku te famozne tvrtke Neretva energija. Federalna uprava policije te godine podnijela 2 izvještaja kantonalnom tužilaštvu HNK protiv ove 4 osobe zbog sumnje da su počinili krivična djela organiziranog kriminala na čelu sa gradonačelnikom Vidićem, a u vezi sa zloupotrebom položaja ili ovlasti i pranje novca. Kao što je FUP u svojoj prijavi napisao, ovdje se radi zaista o jednoj organiziranoj skupini ljudi da bi sebi priuštila imovinsku i materijalnu korist, udružila se i napravila je više kaznenih krivičnih djela, prvenstveno kada se tu radi o prvom čovjeku ovoga grada. Interesantno je recimo da je općina Čapljina prije samog natječaja o dodjeli tog zemljišta donijela jednu odluku da se upravo ta čestica izuzme kao jedna posebna cjelina iz već tadašnje gospodarske zone, a gospodarske zone u tadašnjoj općini Čapljina i današnjem gradu imaju minimalnu početnu cijenu od 23 marke po metru kvadratnom. Znači, ovo zemljište je prvo trebalo izuzeti iz čitave te priče, dodijeliti mu cijenu dodjele o 1 marku po metru kvadratnom i onda dalje nastaviti kome će se ono dodijeliti. I po kojoj cijeni? Po kojoj cijeni? Cijena je bila definirana kao 1 marka za dodjelu, već tada. Već tada je po meni bilo smišljeno na kakav način će se to odraditi. Ovaj predmet godinama je kupio prašinu u ladicama tužilaštva HNK. 2016. 17. 18. evo i 19. godina redovno smo se interesirali za taj predmet kod glavnog županijskog tužitelja HNŽ-a. Svaki put je odgovor isti. Jedne godine je odgovor da je protiv više osoba predmet u tijeku, druge godine je da se predmet vodi, treće godine je ponovo u tijeku. Ja mislim da bi to tako bilo narednih 50 godina, ili bi se vodio ili bi bio u tijeku. Trajalo je to do oktobra prošle godine, kada je njihovu žalbu, a zbog odugovlačenja istrage, ured disciplinskog tužioca pokrenuo disciplinski postupak protiv postupajućeg tužioca, kojim je izrečena disciplinska mjera javne opomene. Nakon toga priča se otvara. Kada smo došli u tužiteljstvo, jednostavno nismo znali
da se nalazi još nekolicina predmeta koja se vodi preko više osoba iz gradske uprave Čapljina. Riječ je o većem broju Vidićevih pomoćnika i državnih službenika gradske uprave. Ukupno njih 9 na čelu sa Vidićem i 2 pravna subjekta u vezi više krivičnih tijela. Stari novi predmet Nereta energija dopunjen je informacijama koje su Previšić i Vasilj javno iznosili i o njima pitanja postavljali i na sjednicama gradskog vijeća. To zemljište negdje koncem, odnosno u drugoj polovici 2019. godine se ponovo pojavilo pred u tom trenutku gradskim vijećnicima, ali ovaj put kao predmet prodaje. Što nam je bilo suludo da se ta parcela prodaje ako je u prvobitnom slučaju bila dodjela gdje se napravilo po nama još veće krivično djelo jer se na toj parceli vode istražne radnje u tužiteljstvu Hanže. Općina Čapljina, odnosno općinsko vijeće, odnosno u to vrijeme gradsko vijeće je raspisalo natječaj za prodaju ponovo jedne te iste parcele po jednu km po metru četvornom i na natječaj se javila samo jedna firma. No, mislim da se radi o firmi Graditeljstvo DD. I tada je pomoćnik načelnika rekao da je još uvijek na snazi odluka iz 2011. godine. Meni osobno suludo. Sporna je i praksa po kojoj je Vidić po ovlaštenju gradskog vijeća ovlašten za sklapanje ugovora o prodaji ili dodjeli zemljišta, pa je po toj analogiji ovlašten i za raskidanje istih. U ovom slučaju sa Neretva energijom Vidić je ugovor raskinuo u februaru 2018. godine bez da je o tome obavijestio gradsko vijeće, kao i da je sporno zemljište ponovo vraćeno u posjed grada. Mislim da je ovo bila samo jedna mjera da se na nekakav način ponovo to zemljište preusmjeri negdje, kako ne bi sutra bilo novi neka predmet istrage, odnosno kako bi se današnja istraga malo, evo, na nekakav način amortizirala. No, vratimo se u 2011. godinu i Vidićevom viđenju budućnosti spornog zemljišta. To zemljište u našem prostornom planu namijenjeno za izgradnju fotonaponskih elektrana i ničega drugog. Istina, ovdje ničega i nema. Možda i bude, ali neće sigurno biti fotonaponskih elektrana, jer firma DD Graditeljstvo koju je Vidić prodao zemljište koje se nalazi u sudskom procesu, bavi se svim osim elektranama. Primarna djelatnost im je izgrada i prodaja stambeno-poslovnih objekata. Ova firma trenutno gradi i objekat u naselju Peline, a ranije su izgradili i ovu zgradu u kojoj penthouse ima upravo Vidić. Načelnik općine je podebljao svoju imovinsku karticu u novo izgrađenoj zgradi u naselju Peline sa jednim poslovnim prostorom cca 250 četvornih metara, gdje sam pitao da li je istina da je to njegov prostor. Radi se o prostoru koji je tržišne vrijednosti trenutno ovako kakav je oko 500.000 maraka. Zemljišta na pretek, a sve se vrti oko Vidića i njemu bliskih poslovnih ljudi u Čapljini. Pred tužilaštvom se nalaze mnogi slučajevi koji se vežu za njega i ostaje da vidimo kako će to, koji će epilog biti na kraju. Ispituje se tako i ugovor iz 2011. godine o dodjeli zemljišta na korištenje firmi Solar Energy, a istraga se vodi opet protiv Vidića, općinskih službenika i više investitora. Još što smo saznali, a to je da se navedena firmi pogodovalo na način da je načelnik općine u to vrijeme, Smiljan Vidić, umjesto 25 godina i 2% samovoljno produžio na 40 godina 1% od prodaje električne energije. Što je napravio jedno veliko krivično djelo i ja osobno sam rekao u tužiteljstvu ono što znam, znači to mi je prvi put da čujem za taj slučaj. Iako je u Čapljini medijski mrak, u čemu ćemo nešto kasnije po cijeni koju sada grad izdvaja za održavanje javne rasvjete, ovdje bi trebao biti grad svjetlosti. Firma SD Company na godišnjem nivou za taj posao uzma oko 300.000 maraka. Nama su to abnormalni iznosi i mislim da ni puno veći gradovi od Čapljine ne troše za tu namjenu toliki iznos. Ovogodišnji ugovor vrijedi preko 800.000 maraka, a u zadnjih 10 godina od općine su naplatili oko 3 miliona maraka. Gdje se toj firmi pogodovalo da dobije posao u održavanju ulične rasvjete, a komisija gdje je u toj komisiji bio predsjednik, mislim, gospođa Uđenija, koliko sam zapamtio, nije smjela dati jer ta firma nije ispunjavala uvjete da bi dobila taj posao. Sve ovo sada ispituje tužilaštvo HNK. Osumnjičeni za pogodovanje spomenutoj firmi su dvoje općinskih službenika i Anđelka Uđenija, Vidićeva pomoćnica i šefica službe opće uprave. No, sve se opet vraća do Vidića. Ono što je meni poznato, vlasnik firme je Daniel Sulić. Ono što se u kolarima priča i ono što svi pričaju da udio u toj firmi ima i načelnik, odnosno gradonačelnikov bratić Vidić, Gordan Vidić,
Da li je to točno, nije, ja nisam siguran. Međutim, oni su dobri i prijateljskim odnosima. U ovoj zgradi svi putevi vode do jedne osobe. Osim Vidića, to je pomenuta Anđelka Uđenija. Prema opisu svog posla zadužena za sve, od servisiranja toplih napitaka do osiguranja zgrade. Za bilo čiju izjavu u gradskoj upravi potrebno je njeno odobrenje, a na naše insistiranje da nam ona odgovori na pitanja o istrazi koja se vodi protiv nje, ali u svim navodima o zloupotrebama, uključujući stav javnog pravobranitelja, telefonski nam je potvrdila da se protiv većeg broja državnih službenika vodi istraga, da je sama bila u tužilaštvu, te da do sudskog postupka neće ni doći, odnosno da ga tužilačko vijeće, tvrdi ona, neće prihvatiti. Naglasila je da, citiramo, Pero Previšić je kreten koji iz općine ukrao dio dokumentacije, kopirao je i vratio nazad i da je on odgovoran za pokretanje postupka protiv njih koji su, tvrdi, fabrikovani. Optužiti mene za to može netko tko nije sav svoj i pri čistoj savjesti. I ne bi bilo loše da gospođa Uđenija provjeri svoje psihofizičke stanje. Izuzimanjem dokumentacije i nadzorom nad javnim nabavkama također je radio FUP, a tko je FUP-u dao tu dokumentaciju, ne gospođa Uđenija provjeri u svojim redovima. Dan nakon odobrenja Uđenija nam je zabranila korištenje telefonske izjave i zaprijetila tužbom i pozivom našem direktoru. Nakon toga uslijedio je i e-mail u kojem nam ništa ne odgovara, osim nešto detaljnijeg pasusa o tužbi koja nam slijedi. Žive to njih dvojica, na čija pitanja u vijeću niko uporno ne odgovara. Pa tako i šutnja gradske uprave o tome kako je Vidić postao vlasnik katastarske čestice broj 128/44 u naselju Dretelj i da li ima urbanističke i građevinske saglasnosti za izgradnju ove vikendice koja je već skoro završena. Kako je moguće da je ta zemlja bez javnog natječaja, bez općinskog vijeća prešla u vlasništvo načelnika? Drugo bilo pitanje, kako je moguće da se tu sada nešto gradi kad je ta zemlja se vodi u katastru kao pašnjak pete klase, i treće, kad je to jedno zaštitno područje u samom koritu rijeke Neretve i nalazi se blizu željezničke pruge Čapljina-Sarajevo. Tražili smo dostavu informacije, odnosno urbanističku suglasnost, tražili smo dozvolu za gradnju, tražili smo mišljenje općinskog javnog pravobranitelja ako je to zemljište u naravi prije svega prije bilo državno ili općinsko potencijalnoj prodaji tog zemljišta. A konačan odgovor koji smo dobili od gradskih institucija je taj da ne možemo dobiti odgovor. Za sve ove godine načelnik Vidić se samo bogatio i u svom mandatu kupio je kuću na moru o kojoj smo već govorili u naselju Brist. Vrijednost preko 1 000 000 maraka, nekoliko stanova u Zagrebu i Čapljini uključujući spomenuti poslovni prostor. Gradonačelnikova vikendica najnovija investicija, višestruko sporna i potpuno netransparentna. Obzirom da ni Transparency International nisu dobili iste tražene informacije, uložili su žalbu u kojoj su ukazali na nepravilnu primjenu zakona. Građevinske i urbanističke dozvole itd. su akt javnog organa. I nema veze da li je neko akter tog stranka u postupku. Ja kažem, nismo ni tvrdili da smo stranka u tom postupku. Mi samo tražimo informacije koje su po zakonu slobode pristupa informacijama javne informacije. Smiljan Vidić nam je davno poručio da je završio sa mrežom, no kako on nije završio sa načinom svog upravljanja, mi nismo s njim. 3 pokušaja da dođemo do izjave prvog čovjeka Čapljine završili su bezuspješno. Od 4. preko ove opcije smo u konačnici odustali, jer svakako bi završilo u rukama šefice službe opće uprave od kojih bismo za 15 dana dobili odgovor u kojem odgovora nema. Ja zaista pozivam sve institucije ove države da se pozabave ovim predmetima, ili nek uhapse mene ako ne govorim istinu, ili nek procesuiraju one koji već godinama ukazivamo da čine radnje koje nisu u skladu sa zakonom ove države. Iz tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona dobili smo odgovor da se radi o složenom predmetu u kojem je donesena naredba o istrazi, da ispitan veći broj sumnjičenih svedoka, te da zbog istrage koja je u toku više informacija ne mogu davati. Zanimljiva je u cijeloj priči gradonačelnikova inicijativa da se iz budžeta subvencionira kupovina stanova za mlade, i to upravo u zgradama sa kojima grad, odnosno Vidić, ima ugovorene poslove. Pa vjerujte da je i pola postojećih stanova prazno. Dakle, ljudi idu trbuhom za kruhom, jeli idu po zapadnoj Europi, prvenstveno u Njemačku, u Irsku i tako dalje. Pitamo se zašto to bar sada, kad prodaja ovih stanova u novim zgradama slabo ide, i onda se sumnja skreće na to da se ide pogodovati onim investitorima, onim ljudima koji, a to su ljudi i firme sa kojima već dugi niz godina općina Čapljina surađiva, i nama daje sumnju da se jednostavno na taj način pokušava pomoći onima kojima imaju obavezu da pomognu. HDZ je najveća
agencija za iseljavanje Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Strah od odmazde jači ovdje od nezadovoljstva. Bilo je dovoljno primjera za pokazati kako završiš kada na kriminal javno i ukažeš. Pa je u Čapljini tišina. U gradu koji nadzire HDZ Bosne i Hercegovine, a koji bi uskoro i u gruntu mogao postati upravo to. Grad jedne stranke.